da te uvedem u naš backstage za make-up. Odi. Hej, doći. Tebe, bilo. Taman on time. Taman on time. Sve je dešava. Dobrodošla u Ministry of Beauty, naše make-up učilište, odnosno svoj backstage. Svoj backstage, da. Dođi. Gle. Tu nam Ksenija već je u svom filmu, radi fotke. Lana, odlično, nice. Ovdje, ajmo vidjeti šminku. Real backstage. Gdje Antonija sa svojim čarobnim rukicama i četkicama radi make-up za curke. Ovim video projektom sam htjela skupiti ljude, htjela sam se okružiti kreativcima, ljudima koji razmišljaju u smjeru u kojem ja razmišljam, da su otvorenog uma i da žele i vidjeti i da vide što je lijepo i zanimljivo i da to žele zadržati ili na fotografiji, za što je zaslužna Ksenija Španec, ili na videu, za što je zaslužan Sven Copony. Pa je u tu priču ušla i Silva, odnosno Ministry of Beauty, pa tako i Antonio Jurman koji nam je radio make-up. Antonio je završio našu školu i bio excellent student, jedan od najboljih. Prema tome dobila si najboljeg od najboljeg iz ove škole. Drago mi je da vam ovim putem mogu predstaviti 4 mlade plesačice koje su redom završile plesnu školu. I to su vam Lana, Karla, Iva i Lea. Stvarno se nadam da će vam biti zanimljivo i za pogledati i da ćete ih prepoznati, kako njih, tako i ostale suradnike. Jer mislim da smo baš to lijepo na kraju spakirali. Ček, ne, ja ću ići. Može? Okej. O. Fuck, ja sam krivo napravila. Oprosti, premračnost. Cool. Malo. I eto, to vam je to. Nadam se da će vam biti zanimljivo. Eto, tako nešto.
Ali